Ja sam Biserka Macan, dolazim iz Pule, radim kao kuharica u ugostiteljstvu. Biserka Macan je nakon 30 godina rada kao brodograđevni tehničar i konstruktor u Uljaniku ostala bez posla u struci, ali nije se predala. Ta loša situacija potaknula ju je da se odvaži svoje hobije pretvoriti u zanimanje, pa se uspješno prekvalificirala u kuharicu i slastičarku. Ja sam Mario Komorčić, rođen sam 18.4.83. u Vukovaru. Poslije rata dolazim u Zagreb i počinjem trenirati taekwondo. Mario Komorčec, po zanimanju autolimar, uspješan je parasportaš s mnoštvom domaćih i svjetskih odličja. Mario je uz puno rada i truda uspio nadići prepreke i uspješno je završio školovanje za trenera taekwondoa. Ja sam Marina Štimac, živim i radim u Zagrebu. Zaposlena sam u ustanovi Juriho već 14 godina. Trenutno obavljam funkciju rukovoditeljice u proizvodnoj jedinici konfekcije. Marina Štimac, usprkos invaliditetu i skromnom okruženju iz kojeg potječe, napredovala je do uloge rukovoditeljice u Urihu. Da bi kvalitetno obavljala svoju dužnost, trebala se dodatno školovati, pa je završila menadžment uredskog poslovanja, a trenutno pohađa komunikacijski menadžment na Ekonomskom fakultetu. Slijedom okolnosti ostala sam bez posla i pošto je teško bilo naći moje zanimanje u struci, odlučila sam se prekvalificirati u kuharicu. Ja sam došla ovdje raditi prije 14 godina i zapravo krenula sam od najnižeg nekog radnog mjesta i došla do ovdje gdje sam sada. Mislim da to iskustvo je najbitnije od svega. Kad sam završio školovanje za trenera, osjećaj je bio predivan. Jeste da je malo teško raditi kao trener, ali kad to volite i želite, znate da bez veze niste se školovali. Moje operacije nisam smatrala kao prepreku i nisam se nikad osjećala ugroženo ili da ja nešto ne bi mogla napraviti. Bilo odnosima sa djelatnicima, bilo sa kupcima, o nekakvim poslovnim pregovorima. Pošto volim kuhati i volim raditi slastice, motivacija mi je bila tim veća jer sam htjela uspjeti u svom poslu i uspjela sam i ponosim se jako s time. Moji uspjesi su drugi i treći na svijetu i trostruki viceprvi Evrope. Preporučila bi svima cjeloživotno učenje. Smatram da je to dobro ulaganje u sebe kao pojedinca. Sigurno može pridonijeti zajednici, radnom okruženju i nagradama Slačak, Agencija za obrazovanje odraslih. Zasigurno su dobar primjer kako poticati ljude da ulažu u sebe i u svoje znanje. Zapravo ja bih ovako rekao, čovjek se mora obrazovati jer nikad ne znaš gdje će se vratiti otvoriti.